Sponzor večerašnjeg koncerta, kojima smo neizmjerno zahvalni, su Općina Vitez, PIS, Trs, Dionis, Ekos, Max, Peropak, Kristal, Etno selo Čardaci, Sofa MM, Frankstal DOO, Lucius, te medijski pokrovitelj, portal Viteški Ba. Molim vas veliki pljesak za naše sponzore jer su uveliko pomogli u organizaciji večerašnjeg koncerta. Trider Reti Ensemble i mali harmonikaši za večera su nam pripremili zvuke Transilvanije.
ovog vikenda u našoj podružnici održava se treći seminar folklora Panonske plesne zone, koji je namijenjen voditeljima i članovima folklornih skupina. Voditelj seminara i plesa je gospodin Vladimir Kuraja, a na samom seminaru skupilo se oko 50 polaznika. Ponosni smo da se u našem gradu održava jedan tako kvalitetan seminar i želimo im puno uspjeha u radu. Seminar se održava pod pokroviteljstvom Središnje uprave Hrvatskog kulturnog društva Napredak, Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske i općine Vitez. Ja ću izvući ovo, pa ću dobar večer svima. Srdačno vas pozdravljam u ime svih seminaraca koji je na ovom seminaru preko 60. Molim vas jedan veliki aplauz. Dozvolite mi na početku da kažem neke dojmove o Vitezu i mom iskustvu sa Vitezom. Ovdje sam bio 4-5 puta, prvi puta još u bivšoj državi sa ansamblom Lado, zatim sa folklornom skupinom Kolo u dva navrata i sa zagrebačkim folklornim ansamblom. I uvijek se lijepo osjećam u Vitezu. Hvala vam. Dozvolite mi da vam čestitam dan općine i patron vaše župe Svetog Jurija. Živimo. Ovog vikenda smo mi krenuli sa Panonskom plesnom zonom koja je u sklopu 4 plesne zone koje Hrvatska ima, a to su Panonska, Alpska, Jadranska i Dinarska plesna zona. U suradnji sa Hrvatskim kulturnom društvom Napredak i predsjednikom gospodinom Nikolom Čičom i do predsjednikom gospodinom Josipom Kržanovićem i mojim prijateljem Goranom Štrcem iz Zagreba, mi smo krenuli u ovu utakmicu i hvala Bogu, evo treći put krećemo i završavamo ovaj seminar. Jedan veliki aplauz za te ljude. To bih rekao nekakve dojmove koje sam danas kazao i na Radio Vitezu, a to je da je mladež Hrvatska koja je okupljena u vašim sekcijama kulturno-umjetničkim, od Viteza, Busovače, Novog Travnika i tako dalje, jedan zalog za budućnost. I ono što sam ja osjetio i moji kolege predavači koji su predavali na ovom semaforu, na ovom seminaru, Martin Mužak, Ante Kuraja i dvije asistentice moje, Ema i Filipa, tu energiju, to je fenomenalno. To još nisam doživio na ovim područjima. Hvala vam lijepo na tome.